ovo rješenje, a pozdravljam i gospodina Vladimira Kasuna, autora idejnog projekta arhitekta. Ja molim gradonačelnika i zamjenika da dođu ovdje i da preuzmu riječ. Pričali smo o tome s koalicijskim partnerima, osigurali smo novac u proračunu, nadamo se i sufinanciranju od strane UEFA, međutim definitivno ovo ide i eto, ponosni smo na taj projekt i vjerujem da će mnogima biti, kad ga vide, i lijep i dobrodošao jer je on bitan korak za unapređenje nogometne infrastrukture i sportske infrastrukture u cijelom gradu. Radi se o rekonstrukciji, što znači da se radi o dogradnji i o rekonstrukciji postojeće zapadne tribine i dogradnji tribine na istoku, na sjeveru i na jugu. Radi se o proširenju kapaciteta sa trenutnih oko 5000 na 12000 sjedećih mjesta, potpuno natkriven stadion, spuštene tribine do samog travnjaka kao što to i je u modernim stadionima. I doista će znatno unaprijediti se kapaciteti i modernizirati postojeći stadion. Jedan od tri najvažnijih projekta u sportskoj infrastrukturu, uz rekonstrukciju doma sportova koja isto kreće negdje početkom sljedeće godine, koja će koštati preko 20 milijuna eura. Radi se, kao što znate, o infrastrukturi koja je oštećena u potresu, velika dvorana izvan funkcije već 3 godine. To je nešto što smo naslijedili, nažalost ne možemo to prijaviti na fond solidarnosti, tako da ćemo to morati iz proračuna i nadamo se možda dio za energetsku obnovu doma sportova povući iz EU fondova. Isto tako, bazen, odnosno kupalište u Španskom, radi se o projektu koji isto tako se najavljuje pa barem 20 godina građanima zapadnog dijela grada, da na zapadu nema niti jedan bazen i konačno tu nepravdu želimo ispraviti. Prijavili smo taj projekt, otprilike oko 20 milijuna eura je i taj projekt, i prijavili smo ga na natječaj za EU fondove pri Ministarstvu turizma i sporta i nadamo se da ćemo bar dio povući iz EU fondova, a da ćemo onda ostatak financirati iz gradskog proračuna. Zadovoljavati četvrtu kategoriju UEFA, što znači da će se sve međunarodne utakmice klubova kao natjecanje poput Lige prvaka moći odigrati na ovom stadionu, kao i utakmice hrvatske nogometne reprezentacije za nekakve manje utakmice gdje je dovoljno 12000 mjesta. Ono što je plan jest da kada rekonstruiramo ovaj stadion, da se na njega preseli isto tako da jedan korisnik ovog stadiona bude i nogometni klub Dinamo, kako bi za to vrijeme mogli srušiti postojeći Maksimirski stadion i izgraditi novi stadion na njegovom mjestu. Znate da tu razgovaramo već neko vrijeme i sa Dinamom i sa Vladom. Ono što mogu reći vezano za Maksimirski stadion, da su u završnoj fazi razgovori oko rješavanja imovinsko-pravnih pitanja između s jedne strane Vlade, s druge strane Zagrebačke nadbiskupije i s treće strane grada Zagreba, a paralelno s time pripremamo i radimo na arhitektonsko-urbanističkom natječaju za programu za arhitektonsko-urbanistički natječaj za novi Maksimirski stadion. Znači, ova rekonstrukcija u Kranjčevićevoj je dio plana i kako bi se konačno izgradio novi Maksimirski stadion. Jer negdje Dinamo mora igrati dok se ruši stari i gradi novi stadion u Maksimiru. Od strane arhitektonskog fakulteta napravljena je studija prostornih mogućnosti lokacije. Dakle, prije nego što smo krenuli uopće u projektiranje, u razradu, zamolili smo ovaj tim da ispita lokaciju i da vidi što tu stane i pod kojim uvjetima na toj čestici, a u skladu sa generalnim urbanističkim planom. Oni su predložili nekoliko varijanti, stadion sa 8, 10 i 12 tisuća gledatelja, dodatne sadržaje. Morali su se uklopiti u parametre generalnog urbanističkog plana i iz te studije je proizašlo što može ići kao rekonstrukcija i dogradnja, a što ne može, odnosno što zahtjeva javni urbanističko-arhitektonski natječaj. Ovo je, dakle, projekt koji ćemo prezentirati je, kao što je gradonačelnik rekao, rekonstrukcija i dogradnja koja se uklapa u parametre generalnog urbanističkog plana jer ne povećava po njegovim parametrima kapacitete više od 20%, odnosno više od 500 kvadrata bruto građevinske površine. I za priču o Maksimiru. Ovo je prvi korak prema izgradnji novog stadiona Maksimira. I taj korak, vrlo bitan, znači ima sad konkretno je sve gotovo. Znači, imovinsko pravno čisto, financijska konstrukcija zatvorena, kaže, nada se da će UEFA sufinancirati dio,
međutim, mi ćemo s time definitivno ići, to nije uopće više stvar pitanja.